predstavljamo domaću aplikaciju koja je već neko vrijeme među najprodavanijima na Apple-ovom App Store-u. Riječ je o ozbiljnom navigacijskom sustavu. Sve je više vlasnika Apple-ovog telefona koji ne paničare u potrazi za svojim odredištem. Mobilna aplikacija Don't Panic precizno ih dovodi i na manje popularna mjesta. Primjerice, knjižnicu jednog novozagrebačkog naselja. To je takozvana turn by turn navigacija, to je znači softver koji će vozača navoditi do cilja tako da mu čita upute za skretanje kao što bi nekakav suvozač isto tako recimo rekao, ne, sad skrenite lijevo pa tamo kod one crkve desno pa onda za pol kilometra produžite ravno. Cestovne navigacije realizirane kao mobilne aplikacije za pametne telefone nisu novost. To je trend kojem se nedavno priključila i domaća tvrtka Mireo. Mi smo na tom projektu, odnosno tu mogućnost smo prepoznali prije puno godina i trebalo nam dosta vremena da napravimo nešto čime smo mi bili zadovoljni. Tako da je ova situacija u kojoj smo mi konačno sad na iTunesima u Hrvatskoj potvrda da to što smo radili je imalo nekog smisla i na neki način to je novi dio tržišta. Don't Panic je u vrlo kratkom vremenu osvojila domaće korisnike i zasjela na prvo mjesto najprodavanijih aplikacija. Razlog tome je višestruko niža cijena od konkurencije, ali i kvaliteta. Hrvatska karta ovdje je najpreciznija. Ja bih rekao da aplikacija kao što su Don't Panic ima možda 10-15 na svijetu koji su baš nama nekakva direktna konkurencija. Ali Don't Panic ima svoje prednosti pred njima i mi smo tu našli nekako svoje mjesto gdje bi se mogli plasirati na tržište. Mi smo sa navigacijskim softverom za ove standardne, uobičajene osobne navigacijske uređaje bili prisutni u nekakvih 70 zemalja svijeta. Navigacija na mobitelima je ponešto promijenila naš fokus, tako da se mi nadamo da ćemo pored naših tradicionalnih tržišta biti prisutni i na onim tržištima na kojima nismo bili jako zastupljeni, prije svega tu mislim na Zapadnu Europu. Sama aplikacija i karte se pohranjuju u lokalnu memoriju telefona, što omogućuje korištenje navigacije bez direktne veze s internetom. Cijena aplikacije iznosi $9.99, oko 53 kune. Karte ostalih zemalja moguće je dodatno kupiti iz same aplikacije. U koju državu idete, kupite kartu samo za tu državu i cijene sad variraju ovisno tome koliko je velika država i zapravo za koliko država kupite. Don't Panic svojom funkcionalnošću bez problema može konkurirati velikim igračima u svijetu cestovne navigacije, gdje svega nekoliko kompanija dominira tržištem. Mireo je jedna od njih. Tehnološki riječ je o proizvodu koji je u mnogim segmentima superiorniji od konkurencije. Primjerice, u izračunavanju rute Don't Panic je uvjerljivo najbrži. Jednako dobar je i njihov sloj za iscrtavanje karata. Znači, što se tiče računanja rute, tu smo brži od svih. Nema nikog ko je blizu nama po brzini računanja rute. To se jako vidi na jako dugačkim rutama od nekakvih 1000-2000 km koji se na iPhone-u računaju oko sekunde. Ne? Znači, konkurencija to računa po pola minute ako ne i dulje. Ne? Naravno da bi moj odgovor na pitanje što želimo biti prvi na svijetu, ali znači, drugo je pitanje koliko je to moguće, koliko je to realno i koliko je to ozbiljno u ovom trenutku. Za godinu, dvije, tri, ja vjerujem da je taj cilj dostižan, ali ponavljam, najveći na svijetu ne znači biti najbolji. Mi silno želimo vjerovati da je kvaliteta onoga što nudimo na prvom mjestu. Ovo je nakon brojnih igara i raznih web servisa. Zapravo prva velika domaća aplikacija namijenjena pametnim mobilnim telefonima, na čiji su razvoj potrošene godine. Broj programskih linija za kreiranje ovakve aplikacije može se uspoređivati s najsloženijim softverima, kao što je operacijski sustav. S ovim proizvodom Mireo je na nedavno održanom Svjetskom mobilnom kongresu održanom u Barceloni bio jedini domaći predstavnik. Ono što će se zapravo vidjeti kao rezultat nastupa na toj sajmu, vidjet će se za 3-4-5 mjeseci. Neće se vidjeti odmah, ali mi smo načelno jako zadovoljni. Bilo je zanimljivo, ova jedna firma, konkurentska Navigon, oni su bili štand drito preko puta nas. Onda smo se svaki dan gledali, i mi njih i oni nas. Pa smo otišli do njih vidjeti njihov softver, oni su došli do nas vidjeti naš softver. Sad naravno mi smo si pristojno sve fino ono, komplementirali jedni drugima i tako dalje, ali ja mislim da objektivno mogu reći mi smo bili brži od njih i računanje rute i korisničko sučelje puno glađe radi kod nas. Oni su nama to priznali i rekli, ne sada šta su si mislili i da li će na tom oni sad ići dalje raditi, ja ne znam.
Don't Panic nakon Apple-ovog iTunesa kreće i u osvajanje drugih mobilnih platformi. Već danas potpuno su spremne aplikacije za Android i BADA bazirane uređaje. Domaće korisnike uskoro će razveseliti buduće nadogradnje proizvoda, koje uključuju glas uvijek zabavnog Željka Pervana. Skrenite lijevo. Prestanite se češat. Za 500 metara skrenite lijevo.